Zvjerinjak. Subotom u 7 sati. Životinjski kutak na Laganini. Meni je veliko zadovoljstvo i čast ponovno u našem eteru pozdraviti predsjednika Udruge prijatelji životinja i danas je s nama Luka Oman, a naš današnji razgovor započet ćemo s pozivom da potpišete jednu peticiju. O čemu se konkretno radi, evo pojasnit će nam Luka. Naime, peticiju smo pokrenuli zapravo jer su građani sami to tražili, jer su vidjeli da jednostavno se ne provodi dobro zakon o zaštiti životinja, a isto tako da jednostavno nadležne institucije ne reagiraju kako treba na prijave za zanemarivanje, zlostavljanje, mučenje životinja. Naime, zakon o zaštiti životinja, još kad je stupio na snagu 2006. godine, uopće se nije formirala neka institucija koja će pratiti njegovu provedbu, nego je jednostavno nadležnost dana veterinarskoj inspekciji, koja zapravo prvenstveno postupa prema zakonu o veterinarstvu, a onda im je zakon o zaštiti životinja došao kao dodatni teret. Nažalost, to se osjeti i jednostavno često nam građani kažu veterinarska inspekcija uopće ne voli životinje. Nažalost, morali smo se i mi mnogo puta u to uvjeriti jer smo vidjeli kada dolazi do prijave da se češće pomogne zapravo samom prijavljenom zlostavljaču životinja nego zapravo životinji koja zaista treba pomoć. S tim u vezi naprosto tražimo peticijom reformu veterinarske inspekcije, dakle konkretnu promjenu gdje će se formirati inspekcija koja će zaista biti za zaštitu životinja i gdje će biti ljudi, odnosno inspektori koji će zaista htjeti pomoći životinji i učiniti sve što im zakon nalaže i dopušta da se pomogne životinji za koju je prijava i došla. Smatramo da svakako, kao što i u drugim državama, i u Hrvatskoj treba inspekcija za zaštitu životinja i da trebamo inspektore za zaštitu životinja. Svakako zakon o zaštiti životinja ne smije biti samo mrtvo slovo na papiru, nego se itekako treba provoditi. No naravno, osim potpisivanja peticije, na koju zaista pozivamo sve, da posjete našu web stranicu prijatelji-životinja.hr, pozivamo i da ne odustaju od prijava nadležnim institucijama svi koji vide zanemarivanje, zlostavljanje, mučenje životinje. To je naša građanska dužnost, ali više nekako potreba da mirne savjesti prijavimo sve one koji krše zakon, koje rade zlo životinjama, jer zaista danas nitko ne može opravdati bilo kakvo zlostavljanje životinja. Definitivno, kad govorimo o psima i mačkama, ne možemo reći da je to nekakva nužnost. Znači, svako sam odlučuje da će brinuti o psu ili mački, pa prema tome onda sa tim izborom treba preuzeti odgovornosti i brinuti o svojim prijateljima, i trebao bi biti prijatelji, onako kako nalaže zakon, onako kako nalaže ljudskost, na način da ne šteti toj životinji drugim životinjama, drugim ljudima, da ne dolazi do napuštanja životinja, da su psi mikročipirani, da su psi mačke kastrirane kako ne bi dolazile do neželjenog potomstva i tako dalje. Sve ono što je vrlo logično i što zakon nalaže. Luka, jel imate nekakav krajnji rok do kad prikupljate potpise? Nema krajnjeg roka, svaki trenutak je dobar, borit ćemo se dok to naravno ne uspijemo. Evo, vidjeli smo i sa zabranom tardi i sa mnogim drugim stvarima koje smo uspjeli, koliko je truda, godina i strpljenja trebalo, tako da nas vrijeme neće obeshrabriti. Pozivamo sve da nam se pridruže i da zajedno budemo uporni u našem cilju da zapravo profunkcionira nam zakon o zaštiti životinja i da svaki zlostavljač životinja zaista osjeti da se zakon provodi i da će biti kažnjen, a ono što je možda najvažniji kao rezultat toga je da onda drugi niti ne pomisle zlostavljati ili zanemarivati životinju, jer će znati da se neće dobro provesti i da je to nešto što ni građani ni institucije u državi neće dozvoliti. Evo Luka, upravo zakon o petardama je jedan veliki dokaz da potpisi itekako puno toga mogu promijeniti. Nekoliko godina je bilo iza svakih blagdana
Vlasnici koji imaju kućne ljubimce, koji doživljavaju veliki stres zbog petardi, nažalost bilo je smrtnih slučajeva, onako doslovno su vrištali na sav glas zabranimo petarde i evo, to je jednostavno nešto što je urodilo plodom. Ove godine smo imali mirnije blagdane, ali to je tek početak onih pravih mirnih blagdana kakvi zapravo i trebaju biti. Upravo tako, s obzirom da je ove godine zapravo stupio zakon na snagu, a vidimo zapravo da zaista se sve naprosto treba rješavati zakonskim zabranama, jer vidimo da evo ga, mi smo apel slali pred novu godinu upravo nakon potresa da ljudi barem zbog toga ne pucaju s petardama, iako još nije zabranjeno, dakle stupilo je na snagu s ovom godinom. Nažalost, bilo je jako puno pucanja, bilo je opet i ozlijeđenih ljudi, djece, životinja. Stoga jednostavno vidimo kako su opravdane zakonske zabrane i jedini način da se zaista doživimo malo mirnije trenutke prelaska iz jedne godine u drugu. Naravno, mi ćemo osim zabrane petardi koja je sada na snazi i dalje se zalagati da se upotreba ostale pirotehnike ograniči na 31.1. kako su to riješile i druge države, a ne da zapravo je dozvoljeno od 27. pa onda imamo uznemiravanje i na dane kada zaista ne slavimo ništa i neopravdano je da se uopće puca sa bilo kakvim pirotehničkim sredstvom, no naravno ono što sad želimo upravo doživjeti barem jednu novu godinu bez petardi, bez redenika, dakle bez barem onih najopasnijih sredstava pirotehničkih koji uznemiravaju, ali ne samo uznemiravaju, nego ozljeđuju i ljude i život. Evo, imala sam jednu emisiju s jednom veterinarkom koja je nastojala malo ljudima pojasniti da te petarde, da to nije samo kod životinja strah, već jednostavno njima taj zvuk izaziva bol. Mi nismo svjesni ljudi koliko je njihov sluh jači od našeg i da zapravo s tom bukom mi doslovno životinjama izazivamo bol. Da, u svakom slučaju i bol, ali nažalost i smrt, jer imali smo slučajeve i to je ono od čega se najviše skrbnici plaše, upravo da ne dođe do infarkta, dakle do prestanka rada srca, upravo zbog tog straha, zbog te velikog stresa koje u njih stvara ta buka. Njihov sluh je sasvim drugačiji od našeg i oni doslovno trpe takav strah i stres da nekad jednostavno otkaže i srce. Nije naprosto u redu da skrbnici pasa ili mačaka provedu te dane u kupaonici trepeći zapravo od onog najgoreg, od zastoja srca. A sve se to može spriječiti samo da budemo malo humaniji, da malo mislimo na druge, da se veselimo na način da ne stvara to veselje drugima zapravo toliku nesreću, bol i patnju. A definitivno možemo, nitko ne može reći da nam trebaju petarde da bi se lijepo razveselili za novu godinu. I itekako ima načina i bez petardi da se proveselimo. Luka, moramo se osvrnuti na ovu aktualnu situaciju, to je potres na području Sisačko-moslavačke županije. Evo, ljudi su itekako stradali su kuće. Međutim, ono što je isplivalo na površinu, to je zapravo i teško stanje i uvjeti u kojima su držane mnogobrojne životinje upravo s tog područja. I mnogobrojno tih životinja brojne udruge su spasile i većina ih se nekako udomljava. Vlasnici se odriču i pasa i mačaka i shvatili smo zapravo kako su zapravo ti psi živjeli. Iz zavezanih pasa ostavljenih u podrumu, psi na kratkom lancu, u blatu, gladni, mislim, još jedan problem koji je onako itekako ovaj potres, da tako kažem, podigao na površinu. Da, upravo tako, grozne scene smo naprosto vidjeli. Ljudi koji su tamo dolazili da bi pomogli ljudima, da bi volontirali, su nam javljali takve grozne situacije gdje sami nisu vjerovali, jer doma imaju psa koji s njima spava na kauču i kojem naravno daju sve što treba i po zakonu i neovisno o zakonu, zato što je to zapravo član njihove obitelji. I onda dođu tamo i zateknu psa na lancu zavezanog, ne znam, za bunar, sa slomljenom nogom, nikomu ne pomaže, nema ni krov nad glavom. Mislim, takva situacija, nije cijepljen, nije mikročipiran, nije kastriran. Mnoštvo štenaca, mačića, napuštenih koji umiru na toj zimi. Mislim, takve scene grozne, ali treba naglasiti da bi iste takve scene bilo gdje da je potres bio u Hrvatskoj. Dakle, ne mislimo da je to područje specijalno, nego mislimo da je samo potres zapravo pokazao
stanje u Hrvatskoj po pitanju držanja životinja. I nažalost, scene su zaista grozne, ali neka nas to sve potakne da popravimo situaciju u čitavoj Hrvatskoj, da se zapitamo zašto nam još uvijek nisu svi psi označeni mikročipom, iako je ta obaveza od 2004. godine na snazi, a od 2017. sve lokalne zajednice su trebale u potpunosti obići sva kućanstva i provjeriti da li su svi psi označeni čipom. To je osnova zaštite pasa, jer je označeni pas jasno pas iza kojeg jasno stoji ime i prezime njegovog skrbnika, odgovorne osobe koja je zadužena za njegovu dobrobit. Pored toga, jasno je da kastracija je iznimno bitna, jer upravo životinje koje nisu kastrirane na svijet donose neželjene životinje koje umiru, pate, ostaju ostavljene i one sretne podnavodnike završavaju u skloništima gdje zapravo u kavezima tekaju udomitelje, i takvih životinja je na tisuće u Hrvatskoj. I zaista i ovom putem pozivamo sve da nikako ne kupuju životinje, da se založe za udomljavanje umjesto kupnje, jer zaista u ovakvoj situaciji davati novac i time podržavati veliku okrutnu industriju kućnih ljubimaca i štancanje štenaca i mačića po želji, dok s druge strane imamo puna skloništa životinja, predivnih životinja koje su pod veterinarskom skrbi, koje su zdrave i itekako sretne da ih netko udomi. S druge strane, treba naglasiti da se takvim činom udomljavanja pasi životinja koju trenutno uzmemo iz skloništa, ali isto tako i životinja koja će eto sada dobiti priliku doći na njeno mjesto i uopće dobiti šansu da i ona bude udomljena ako je neko odabere. Važna obavijest za sve stanovnike područja koja su pogođene potresom je to da ministarstvo plaća cijepljenje i mikročipiranje za sve pse, i također da je dostupna kastracija besplatna za pse i mačke također naravno s tog područja. Vrlo je važno naglasiti da neće biti obilaska terena nažalost, nego se građani trebaju sami javiti. Stoga je bitno da se proširi ova informacija kako bi se ova zapravo prilika iskoristila u što većem broju i kako bi zapravo imali što veći broj cijepljenih, mikročipiranih i kastriranih pasa i mačaka, a da to stanovnike područja koji su pogođeni potresom neće koštati niti kune. Treba naglasiti da je to zaista velika prilika s obzirom da je kazna za nemikročipiranog psa čak 6000 kuna, stoga eto zaista je bolje sada proći potpuno besplatno nego zapravo plaćati kaznu kada ova prilika prođe i 6000 kuna. Evo Luka, zahvaljujući vašem stvarno mukotrpnom i dugogodišnjem radu, evo nedavno su stupile na snagu izmjene i dopune pravilnika o uvjetima kojima moraju udovoljavati i skloništa za životinje, pa ako možemo reći riječ dvije i o tome. U svakom slučaju to je veliki korak, naravno opet puno truda i muke bi se moglo reći, ali evo ovim putem trebamo i zahvaliti Ministarstvu poljoprivrede koje ovaj puta zaista uzelo u obzir i naše mišljenje, ali isto tako i mišljenje skloništa koje je dugo godina pod neprofitnim karakterom vode skloništa, brinu o životinjama i koji su davale prijedloge za izmjenu pravilnika u smjeru da on olakša uvjete za registraciju, osnivanje, izgradnju skloništa, ali s druge strane poveća uvjete koji se tiču same dobrobiti životinja, koji se tiču evidencije, koji se tiču obveze oglašavanja životinja kako one ne bi ostale zapravo u kavezu skloništa, nego da bi bile oglašavane. Tu će naravno pomoći i jedinstveni informativni centar, dakle obveza da svaka životinja napuštena u Hrvatskoj mora završiti u tom jedinstvenom informativnom centru kako bi svi građani znali zapravo za svaku životinju koju treba udomiti, gdje se nalazi i sve njene podatke, uključujući naravno i kastraciju, jer je kastracija po zakonu o zaštiti životinja za sve napuštene životinje obavezna, odnosno pse i mačke. Dakle, upravo zato da bi se lakše udomile, da ne bi slučajno došlo do novog neželjenog razmnožavanja. Ali to isto opet poziv građanima da jednostavno shvate da koliko god skloništa se brinula o tim životinjama i željeli im dobro, životinjama u skloništu ne može nikako biti dobro. Oni jednostavno
trebaju udomljenje, a sklonište trebaju biti samo privremena mjesta gdje se oni zaista trebaju biti što kraće. Stoga eto, najveća kontrola da li će se pravilnik provesti su upravo građani, koje pozivamo i na volontiranje u skloništu ili naprosto na posjet skloništu, upoznavanje životinja u tom skloništu, zauzimanje da se te životinje udome, a naravno ako i sami imaju uvjete da umjesto kupnje itekako odaberu udomljavanje neke životinje u skloništu. Evo Luka, još samo za kraj, vaš savjet što se tiče udomljavanja životinja. Što biste rekli ljudima? Vidimo fotografije, svidi nam se pas, onako odlučimo jao, to će biti naš savršen, onako prijatelj. Međutim, događa se dosta situacija, barem kod nas u Požegi, da ljudi udome iz udruga i nakon mjesec dana jednostavno vrate životinju. Dakle, prije samog udomljavanja trebamo onako sjesti, razmisliti dobro jesmo li mi u stanju dati nekome 15-20 godina našeg života i shvatiti da jedno divno biće dolazi u našu obitelj kao novi član naše obitelji. To je praktički kao da imamo malo dijete u kući. Upravo tako, to je točno tako, kao da dobivamo dijete u kuću i to dijete će ostati dijete sljedećih 15 godina i zahtijevati od nas puno ljubavi, vremena, novaca, dakle jednostavno mnogih obaveza za koje trebamo biti spremni prije naravno odlučivanja da životinju udomimo. To je možda najvažnije, da cijela obitelj bude na to spremna, da se razmišlja i 15 godina unaprijed, da se razmišlja o tome da treba i kastracija i cijepljenje i mikročipiranje i da treba liječiti životinju kada je bolesna, da treba naravno hrana. Ono što najviše ljudi zaborave je da treba vremena, ljubavi, pažnje, ali isto tako i da treba razmišljati što ćemo sa životinjom kad idemo na godišnji odmor ili bilo gdje iz kuće. Dakle, sve je to dobro polako, u miru, razmisliti naravno sa svim članovima obitelji i onda nakon toga neće biti problema jer će se razmisliti o svemu. Poklanjati životinje je zaista jako, jako loša ideja i loš čin. To su živa bića i nisu predmeti, ne bi se smjeli poklanjati, nego to treba biti zaista jedna odluka svih članova obitelji. Ono što je najvažnije, imati na umu da je jako važno i kastrirati životinje upravo zato da se ne dovodi do toga da dolazi do neželjenih životinja, a time onda i patnje samih životinja i naravno stvaranje problema i drugim ljudima, skloništima, lokalnoj zajednici za zbrinjavanje tih životinja. Naravno, više o tome mogu svi saznati na našim stranicama prijatelji-životinja.hr, gdje naravno mogu i potpisati peticiju za reformu veterinarske inspekcije, ali isto tako i saznati kako se može pomoći životinjama koje još uvijek trebaju pomoć u područjima koje su razorene potresom. Sve je to na našim web stranicama i vjerujem da će mnogi istjet saznati više informacijama i ovim putem svima zahvaljujem. Svima, ne samo na posjeti naše web stranice i potpisivanju peticije, nego zapravo na onom što svakodnevno rade kako bi proširili bolje uvjete prema životinjama, kako bi zajedno širili jednu dobrobit jedni prema drugima, ali u to uključujući naravno i životinje. Luka, hvala vam puno na još jednom razgovoru, jedan veliki pozdrav iz Požege, do neke sljedeće prilike. Hvala vama, lijepi pozdrav. Zvjerinjak, ta divna stvorenja, subotom na Laganiniju.